Poštovani gledatelji, dobar vam dan u Blic vijestima Libertas televizije. Nakon 2 godine Uskrsa pod COVID mjerama, ove se godine moglo proslaviti u nešto opuštenijem raspoloženju. Uskrsno jutro na Stradunu bilo je obilježeno pjesmom, svetom misom, ali i prepunim košaricama hrane i penganih jaja. Mi živimo u Zagrebu i došli smo u Dubrovnik sa obitelji, tako da ćemo sad poslije mise malo prošetati po Stradunu i poći doma i imati lijepi uskršni obiteljski objed. Za nas je Uskrs činjenica koja se stvarno dogodila i da je Krist uskrsno. Ako je uskrsno, znači da je živ još danas i da ga možemo sresti u ljudima koji ga priznaju još i danas. I to je za nas danas važno. A misa posebno, mislim, to je ritual koji svake godine, evo, što se kaže, 80 godina. U obitelji došli unuka iz Zagreba, zetovi i tako, i u crku, po običaju starom, vjerskom, našeme, dubrovačkom, i sad objed i popodne malo televizija i kucanje jaja, crvenih, penganih i tako. Pa ove godine zaista jako lijepo. Nakon 2 ove pandemijske godine došla mi je kćer iz Engleske, zet i 2 unučadi, tako da ćemo eto sad biti za objed doma. Tu smo sad misa, mastili smo jaja, sve po običaju. Obilježavamo uskrsni ponedjeljak. Što on u liturgijskom smislu označava i koliko kao društvo njegujemo tradiciju, razgovaramo s don Antom Burićem u emisiji Na dnevnoj bazi od 18 sati. U jednom liturgijskom smislu, mogli bi to reći ovako, ako je Uskrs blagdan vjere, jer na Uskrsu naša vjera stoji ili pada. Kako bi rekao sveti Pavao, ako Krist nije uskrsno, uzalud je naša vjera, onda bi u tom govoreći, u tom kontekstu možda uskrsni ponedjeljak mogli usporediti sa blagdanom uskrsne nade, gdje crkva sebi ima pred očima onu jednu zgodu dvojice učenika Isusovih koji nakon svih tih događaja koji se dogodili u Jeruzalemu, dakle nakon Isusove muke, smrti, i uskrsnuća, taj dan Uskrsa odlaze iz Jeruzalema pomalo razočarani kako je završio njihov učitelj. Javna tribina za obalu o održivom razvoju obalnog područja započinje večeras od 19 sati u kongresnoj dvorani hotela Lapad, a nastavit će se tijekom godine nizom sličnih susreta u gradovima od Dubrovnika do Pule. Na večerašnjoj tribini sudjeluju saborske zastupnice Sandra Benčić i Ivana Kekin, a moderator će biti županijski vijećnik Marko Giljača. Vrlo često vidimo primjere na različitim dijelovima naše obale, dakle od Dubrovnika pa sve do Pule, na svim našim otocima, da se gradi megalomanska infrastruktura od koje zapravo lokalna zajednica i lokalni ljudi nemaju nikakvu korist. Danas ćete čuti da ako neko kaže da nije primjerice pogodno graditi hotel direktno na obali i uništiti možda i zadnju plažu koju lokalci imaju za sebe, da će vam neko reći da ste protiv razvoja. Ako je gradnja hotela, ako je hotel model razvoja koji Hrvatska ima, onda možda ono od razvoja moramo odustati. Nakon nekoliko pritužbi sugrađana na neodgovorno ponašanje vlasnika pasa, provjerili smo s komunalnim redarstvom kako se postupa u slučajevima puštenih ljubimaca, suzice i napada na druge pse i ljude. Veterinarska inspekcija na pozive nam nije odgovarala. Da, jer ih ima malo previše. Gdje se ja svaki dan šetam, to mi malo smeta. Pa trebaju brinuti ovisi o psu. Mi smo imali jednoga što je grizo i onda smo morali puno voditi račune. Pa nisam osobno neka velika neugodna iskustva, međutim zna se dogoditi kad psi nisu na uzici, pa pogotovo ako se dijete ili ja pokažem neki strah radi djeteta. Obično vlasnici nemaju razumijevanja, odnosno misle da svi mi moramo znati da su psi dobri, da neće ništa, tako da evo tu bi bilo lijepo kad bi, ako već nisu na usci, kad bi bar pokazali razumijevanje da jednostavno ne percipiraju pse sve kao mede, igračke i tako dalje.
U slučajevima puštenih pasa suzice komunalni redar je ovlašten. Očitati mikročip psu, uzimati izjave stranaka i drugih osoba, pregledati isprave na temelju kojih se može utvrditi identitet stranke i drugih osoba nazočnih nadzoru, zatražiti od stranke podatke i dokumentaciju, prikupljati dokaze na vizualni i drugi odgovarajući način. Cijepljenje svih zainteresiranih za prvu, drugu i booster dozu u studentskom domu bit će organizirano u srijedu 20. travnja od 8.30 do 11 sati. Zainteresiranima su na raspolaganju cjepiva Pfizer, Johnson & Johnson i Novavax. Počinje i drugo docijepljivanje, odnosno četvrta doza koja se preporuča osobama starijim od 80 godina i osobama starijim od 65 godina koje su korisnici kolektivnog smještaja najmanje 4 mjeseca nakon primitka prve docijepne doze. Također drugo docijepljivanje se preporučuje osobama koje imaju povećani rizik za razvoj teških oblika bolesti COVID-19. Cijepljenje počinje u 8.30, traje do 11 sati za hrvatske državljane, a od 11 do 12 je organizirano cijepljenje za strance. Mole se sve osobe koje dolaze na cijepljenje da ne dolaze na tašte kako bi lakše podnijeli cijepljenje. Nakon 3 uzastopna poraza u Ligi za prvaka prve muške lige, košarkaši Dubrovnika stigli su do pobjede. Ovog vikenda svladali su Omiš rezultatom 78-66. Do kraja i uoči finala još su 3 susreta, gostovanje kod Kaštela i Boska te domaći susret protiv Dinama. Šanse za 2 prva mjesta koja vode u finale još ima. Nije bilo lako igrati nakon 3 uzastopna poraza, to se osjetilo i današnjoj utakmici. Nikako se nismo uspjeli odvojiti od neugodne momčadi Omiša. 5 razlike na poluvremenu, ali evo stisli smo obranu malo u drugom poluvremenu i eto, priveli utakmicu kraju. Najvažnije je da nismo dizali puno panike, trebala je doći ta kriza, igrali smo stvarno dobro, ali eto, ta 3 poraza su nas malo potresla, ali eto, skupili smo se, odradili dobru pripremu za Omiš i evo, mislim da idemo pravim putem i da ćemo probati pobijediti sve 3 utakmice i ostvariti svoj cilj za prva 12. Više o svemu u sportskoj emisiji Južna tribina večeras od 21 sat, a sada vremenska prognoza. Danas pretežno sunčano. Jaka i olujna bura postupno će slabjeti i u drugom dijelu dana okrenut će na sjeverozapadnjak. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 15 do 18 stupnjeva Celzijevih. Lapad, Gružmo, Košica, Gorica 16, Župa, Dubrovačka, Gruda i Cavtat 14 stupnjeva Celzijevih. Korčula, Lastovo, Ploče 14, Trsteno i Ston 15, Mljet 13, te Metković 16 stupnjeva Celzijevih. Sutra prije podne djelomice sunčano, a poslije podne i navečer uz više oblaka ponegdje kiša. Puhat će umjereno jugo, osobito na sjevernom dijelu, a u Dalmaciji ujutro još umjerena bura. Najniža jutarnja temperatura zraka od 6 do 10, a najviša dnevna uglavnom između 14 i 17 stupnjeva Celzijevih. To bi bilo to od Blic vijesti Libertas televizije. Za više o ovim i ostalim temama gledajte naše središnje vijesti od 17.30. Lijep pozdrav!